evo sve činim novo. Jel primjećujemo tu novost? Kršćani koji duboko vjeruju i žive ovu stvarnost, oni vide da Bog stvara sve novo. A vidimo neprijatelje i oni koji su protiv Boga i njegove zapovjedi, oni nameću sve ono što je smrt, sve ono što je negativno i zato puno puta ljudi su zbunjeni jer im se stalno negdje nameće jedan mrak, stalno nekakva negativa. A samo oni koji su negdje baš onako poslušni riječi Božjoj mogu vidjeti i u tim velikim previranjima mogu vidjeti snagu Božju koja zapravo nosi i ne da da one koji su povjerovali, one koji vjeruju Boga, ne može ništa slomiti. Tu je jedna, možemo reći, prekrasna slika koju često znam reći. Znate, kao kad gledamo jednu predivnu šumu, predivnih stabala i divimo se toj ljepoti. I onda u jednom trenutku, kaže, ruši se jedno ogromno predivno stablo. I naravno, ta buka tog rušenja, to je nešto strašno što negdje privlači pozornost onih koji promatraju tu šumu i svi su pogledi usmjereni prema tom stablu, jer je predivno, veliko i ruši se. A kaže, samo maleni broj onih koji su pozorni na jednu drugu stvarnost, koji gledaju cijelu šumu koja raste u tišini, bez buke. Cijela šuma raste u tišini, tiho, nečujno. Tako nekako možemo vidjeti tu sliku današnjeg vremena u kojem živimo, gdje vidimo puno puta ta ogromna možda stabla kojima smo se divili, na jedan put se ruše, nestaju. I tu postoji opasnost da naša pozornost bude samo na tome, na tom negativnom, da izgubimo iz vida da Bog čini sve novo. I da je tu predivna jedna šuma koja raste u tišini nečujno. Ovu sliku volio bih da negdje vidimo i u svome životu, u svojim obiteljima, u svemu onome što živimo. Puno puta možemo vidjeti negativne stvarnosti i to nam može uzeti pozornost. I onda izgubimo iz vida ono dragocjeno, ono što je stvarno, živo, ono što raste u tišini, ono gdje trebamo i pomoći zapravo da dođe do izražaja onda i taj život i ta ljepota odrastanja, sazrijevanja. A tu evo svatko od nas ima doista svoju ulogu i svoju odgovornost jer smo usmjereni jedni na druge i mi pomažemo jedni drugima baš u tom jednom rastu i sazrijevanju. Na osobit način kada smo ljudi duha, kada živimo tu duhovnu dimenziju, duhovnu stvarnost kao djeca Božja, onda doista možemo istinski pomoći svima onima koji se možda i nalaze u toj nekoj krhkosti ili u nekim stvarnostima bolesti, trpljenja, a onda ih nosimo i onda smo im tu i podrška i ljubav za njih. Kako je to lijepo i dragocjeno kad vidimo da se to događa i u našim obiteljima i u našim prijateljstvima, jer nam je onda lijepo biti zajedno. Onda imamo tu jednu sigurnost da je Bog taj koji daruje tu milost da rastemo u toj ljubavi. I evo to je nešto što je važno i to smo vidjeli ovih dana, kako nas Gospodin sa svih strana negdje ovdje baš onako miluje svojim duhom, da možemo doživjeti tu njegovu nježnost, dobrotu, milosrđe i da onda jedni drugima budemo isto tako milosrdni, da jedni drugima liječimo rane srca. I doista znamo svi koliko je lijepo kada ti netko dođe i kada si možda u nekim problemima i kaže, ne boj se, evo ja sam s tobom, ne boj se ako trebaš nešto, evo računaj na mene. Te i takve riječi mogu doista dignuti čovjeka, mogu mu vratiti život. I znamo i sami koliko je to važno u našem životu kada nalazimo one koji su stvarno poput onog dobrog Samaritanca koji će biti uz nas. Ali to je i poticaj da i mi prepoznamo ranjene, da i mi prepoznamo one koji su bolesne i iskažemo im tu ljubav. Vidite, štujući blaženu djevicu Mariju, nije to samo neko štovanje onako pasivno gdje mi promatramo njezinu bezgrešnost, njezinu ljepotu, njezinu svetost. Nego nas Marija uvijek negdje privlači da živimo tu stvarnost kao što je ona živjela. A evanđelje nam donose evo doista predivne izvještaje gdje mi možemo vidjeti tu Marijinu otvorenost prema Bogu, tu Marijinu poslušnost prema Bogu i tu Marijinu stvarno predanost. Potpuno se predaje Bogu
I zato izgovara, neka mi bude po tvojoj riječi. Ono što ti govoriš, neka se to dogodi u meni. I tada se događa najveće tajstvo, dolazi spasitelj po njezinom srcu ovdje na ovaj svijet. I doista, po njezinom srcu mi imamo taj primjer kako služiti gospodinu. Kako biti s Isusom u Isusu, kako živjeti Isusa u svojoj vlastitoj obitelji, u svom braku, u onom rodbinskom našem povezivanju. Jer ako nema Isusa, onda nema života, nema ljubavi. Znate, naše ljudske ljubavi imaju granice i mi to svi znamo. Možemo ljubiti i voljeti jedni druge, ali dolaze određene krize, dolaze određene kušnje i koliko puta ta ljubav nestaje. Susrećem ljude, susrećem bračne parove koji su stvarno ušli u brak, sve je to frcalo ono što kažemo od ljubavi, a onda problemi života, izazovi života i nestalo je ljubavi, nestalo je tog zajedništva. I doslovno možeš opipati hladnoću. A pazite, brak, djeca su rođena, došla su djeca, nestaje te ljubavi. Jer ne možemo sami, mi nemamo u sebi tu jednu stvarnost baš te vječne ljubavi koja pokreće. Nama je potrebna ljubav Kristova da onda ljubimo jedni druge. I Marija nam to pokazuje. Tamo gdje je Isus, tamo je ljubav, tamo je ljepota, tamo je radost. I Marija služi gospodinu, ali ne samo gospodinu. Ona prepozna i potrebu drugih. Znamo iz Evanđelja da je odmah nakon navještenja Marija kad je čula da je njezina rođakinja Elizabeta trudna, ona hrli, ide iz Nazareta da bi poslužila toj trudnici, toj ženi. Ali još više da bi i s njom izrazila svu onu radost što je gospodin pogledao na njezinu neznatnost i da se zajedno te dvije trudnice zapravo raduju životu kojim je darovao onaj koji je darovatelj života i koji se proslavlja i u njezinom srcu i u srcu njezine rođakinje. I to je jedna predivna stvarno slika baš blagoslova Božjeg koji zahvaća dvije trudnice, koji zahvaća znači sve one koji na taj način zapravo dijele ono što je Božje i ono što je ljubav. Ali tu je ta uslužnost gdje Marija poslužuje svojoj rođakinji. Ostala je otprilike 3 mjeseca, kaže Luka evanđelist, jer su to baš i dani kada je najpotrebnije ženi koja je rodila. Marija nam svojim životom, ali tako čudesno i nečudno pokazuje gdje se ostvaruje ta ljubav, na koji način se ostvaruje ta ljubav. Tada se kriz događa među nama, jer u nama je ta Božja ljubav koja želi dotaknuti srca drugih, koja želi isto tako dotaknuti srca onih koji su udaljeni. I samo u toj i takvoj ljubavi se može dogoditi nešto što možemo reći, evo doista, sada je u meni sve novo. Moj život je sada nov. Sve ono što se događa u mome životu, u mojoj obitelji, sve je novo. Evo, to je nešto što želimo stvarno i večeras moliti blaženu djevicu Mariju, da ta novost života, da ta ljubav Kristova bude u nama, da možemo stvarno živjeti upravo kao oni koji su pozvani da tu ljubav svjedoče. Mi znamo, braćo i sestre, da u toj ljubavi uvijek postoji nešto što zovemo bol, trpljenje. Jer najdublje boli, najdublja trpljenja su tamo gdje je ljubav ranjena, tamo gdje je ljubav odbačena, tamo gdje je ljubav prevarena, iznevjerena. I to znamo svi, ono na svojoj koži. A tu nam isto tako i Marija pokazuje da i ona kao majka boli, ona koja nam pokazuje kako tu bol mi možemo pretvoriti u snagu spasenja. Ona, neka mi bude po tvojoj riječi, ta riječ je uvijek bila u Marijinu srcu. I ono kada pod križem stoji i gleda svog raspetog sina koji umire, ona je potpuno predana i prihvaća upravo tu žrtvu, jer je to žrtva za naše spasenje. Po toj žrtvi smo spašeni. Po toj ljubavi Kristovoj smo spašeni. A od koga smo spašeni? Znate, mi često govorimo o Isusu kao spasitelju, da nas je spasio, da je ta ljubav koja nas spašava. A od koga? Od čega nas spašava? Pa evo, upravo ono što smo isto tako danas rekli na početku. Od onoga koji je neprijatelj čovjeka, od onoga koji je ubojica ljudi od početka. To je đavao i to je upravo
ta njegova, možemo reći, vojska zloduha koja udara na sve i želi srušiti sve, ne može ništa onima koji su, evo, u Marijinu srcu. Jer u Marijinu srcu mi nalazimo onu pravu istinsku sigurnost. I zato Marija, kada govori u Fatimi o trijumfu njezina srca, ona govori upravo o toj ljubavi Božoj koja će trijumfirati po njezinu srcu, jer je to volja Oca Nebeskoga. A pazite, to Marija govori na početku 20. stoljeća za ovo naše vrijeme. I tako snažno progovara što se sve događa i što će se sve događati ukoliko ljudi žive u toj ljubavi ili odbacuju tu ljubav. Kada se odbacuje ljubav Božja, onda se događa strahota rata, progonstva. I to Marija govori tada, da će biti i ratova i da će biti progonstva crkve, da će biti mučenika upravo radi toga što postoji neprijatelj koji želi razoriti sve ono što je Božje. Ali Marija na kraju kaže, moje će srce trijumfirati. Evo i to je ona snaga koja je u nama. Na kraju će njezino srce trijumfirati. Pobjeda nije u neprijatelju. On je već pobjeđen. I on zna da mu je ostalo još malo vremena. On zna da mu dolazi kraj. I zato je sve žešći i oštriji. I zato je sve očitiji. Zato ne trebamo se čuditi. Znate, kad vidimo doista stvarnosti koje su protiv ljudske logike, protiv ljudske naravi. Jer je to upravo pozadina onoga koji je ubojica ljudi, koji je nečisti duh, koji razara sve ono što je ljudsko. Jedino gdje ne može ništa učiniti, to je upravo u onima koji su Marijini, koji su Kristovi. I zato mi želimo biti Marijini. I zato kažem, vjerujem da je i ovaj dolazak vaš ovdje baš ta duboka čežnja da želimo doći svojoj majci. Da želimo biti u njezinoj blizini. Jer u njezinoj blizini je nebo. U njezinu srcu je nebo. U njezinu srcu je naše spasenje. Jer je po njoj Bog želio upravo donijeti spasenje čovječanstva. I zato Marija s pravom govori da će njezino srce na kraju trijumfirati. Jer je to srce majke Božje, znači srce one koja je rodila Boga. Vidite, u toj našoj vjeri, u svetoj katoličkoj apostolskoj crkvi, mi vjerujemo upravo ono što nazivamo dogmama, da je Marija Bogorodica, da je Marija Djevica, da je Marija bez grijeha istočnoga začeta, da je Marija na nebo uznesena. Vidite, ta otajstva, te dogme koje mi vjerujemo, otkrivaju nam otajstvo Marije, ali u isto vrijeme otkrivaju otajstvo nas, koji smo pozvani biti poput Marije. Ono što često znam reći, a to vjerujem da znate, ali u imenu Marijinu, kaže, djevica se zvala Marija. Marija u evanđeoskom smislu, to je njezin identitet. A to znači u prijevodu od Boga ljubljena. Kad mi kažemo Marija od Boga ljubljena. Razumijete, svaka Mario, svaka zdravo Mario, od Boga ljubljena, od vijeka od Boga ljubljena, od vijeka u Božjem planu, da će biti majka spasiteljeva, da će biti majka Isusa Krista. Sad pazite, ta od Boga ljubljena nama nam pokazuje da smo mi svi od Boga ljubljeni. I to je prava pobožnost prema Mariji. Ne da se samo zaustavimo u štovanju izvana, nego da to što Marija nama progovara svojim životom, da mi shvatimo da smo mi Marija i da smo mi pozvani biti Marija. Da se u nama dogodi riječ Bože, da ja, da ti, da možemo reći neka mi bude po tvojoj riječi, da se u meni dogodi Krist, da ne živim više ja, nego Krist u meni, kako kaže sveti Pavao. A vidite, to tajstvo Marije mi na poseban način doživljavamo u Euharistiji. Mi smo najsličniji Mariji u Euharistiji. Jer evo, ovo što se sada događa, to je navještaj. Da ćemo mi doživjeti Krista večeras. I mi stvarno poput Marije možemo reći vjerujemo, neka mi bude po tvoje riječi. I ta riječ se utjelovljuje. Dolazi sveta pričest, dolazi Krist. I Krist dolazi u tvoje srce. Tada si najsličniji Mariji. Jer isti taj Krist
Isti Krist dolazi po tom kruhu života u tvoje i moje srce. I tu nema razlike između Marije i tebe, Marije i mene, nas. Jer Bog želi da mi budemo poput Marija, da mi živimo i nosimo Krista u svome srcu. Bez obzira evo, na svu našu slabost, na svu našu krhkost, ali Bog te ljubi na takav način da i On tebi kaže ti si od Boga ljubljena, ti si od Boga ljubljen i zato ti darujem sebe. I najveće tajstvo evo, u Euharistiji je upravo to, da onda moje i tvoje srce postaju upravo to Marijino srce koje danas u ovom našem vremenu primamo riječ Božju koja u nama postaje tijelo. I to je najveće tajstvo naše vjere. O, kad bismo živjeli to tajstvo, braće i sestre, u punoj vjeri, da shvatiš da si ti hram Boga živoga, da Bog u tebi boravi, da je On onaj koji rasvjetljuje tvoje srce, da ti postaješ kao sveto hranište kad primi svetu pričest i da nakon mise, kad idemo mi svojim kućama, kao da presveta idu po našim ulicama, kao da presveto dolazi u tvoj dom, u tvoju obitelj, jer je to ista stvarnost, ali živi Bog u tebi koji si živ. Živa ta riječ Božja koja prožima tvoje srce. To je najveće tajstvo. I zato sve naše pobožnosti, sve naše molitve, sve naše duhovne obnove nas vode upravo ovdje, do oltara, gdje se događa Krist, gdje silazi nebo i gdje mi onda u tom svom malenom srcu primamo Sina Božjeg. Evo, tada si Marija. Tada si u punom smislu Marija. I to što primamo kao Marija Krista, to nas čini da će se u nama najprije dogoditi taj trijumf, a onda naravno i onaj konačni trijumf, konačna pobjeda nad zlim, kada će se dogoditi uskrsnuće tijela. Kada ćemo sudjelovati u tvojoj slavi, kao što sada Marija, kao jedna od nas, sudjeluje dušom i tijelom u raju, u vječnosti. A to je naša budućnost. To je ono prema čemu idemo. I to je ono što sada već možemo doživjeti u svakoj Euharistiji. Braćo i sestre, neka doista evo i ova večer i ova priprema i ovo što smo doživjeli kroz ove dane bude snažan jedan poticaj u nama. Baš da to budemo kao Marija. Da živimo to tajstvo ljubavi, da odgovorimo na tu Božju ljubav i da stvarno sa velikom zahvalnošću i mi možemo reći, evo, hvala ti, Gospodine, što dolaziš u moje ranjeno srce, hvala ti što me liječiš, hvala ti što računaš na me i hvala ti što mi daješ snagu da mogu i danas svjedočiti tvoju neizrecivu ljubav ovome svijetu. Amen.